nakon što su iz vlade stigli dokumenti, da li smatrate, je li to pritisak na, na glavu državnog odvjetništva od strane vlade ili... Gledajte, vladi, ja mislim da bi jako dugo trajalo i da ja ne bih uspio 30% afera ove vlade nabrojati. Ali sjetim se uvijek kao eklatantan primjer kad pričamo o relevantnosti DORH-a, je relativno jedna od novih afera, afera software. Gdje ste vi vidjeli da ono što je, za što je DORH dao zeleno svjetlo, da je europski javni tužitelj otvorio postupak i pokrenio zapravo tužbu protiv meritornih. Sjetite se uloge premijera tada, kako brani ministricu Žalac i tolike svoje ministre, kako, se, kako nas uvjerava da tu nema ništa, slično kako nas uvjeravaju u aferi Geodezija. Međutim, uporno primjerice u aferi Geodezija izbjegava jednu ključnu stvar, znači kaže, i to je jako bitno, ja mislim da to, vi koji se bavite s tim, sigurno ste primijetili tu činjenicu, kaže, riječ je o nacionalnim sredstvima, ne europskim. Međutim, ni u jednom momentu ne ističe onaj drugi podatak, da čak ukoliko je i tako, ukoliko je riječ o nacionalnim sredstvima, da je Hrvatska država imala pravo refundacije tog novca iz europske blagajne. Mislim da ne može više ukazivati na kriminal od takvog držanja, takih izjava, takvog stava. Još sa ovakvim backgroundom, otprilike ona američka, evo tu je Stjepo, on će se sjetiti, hoda kao patka, izgleda kao patka, glasa se kao patka, pa onda je patka. To je otprilike, evo, odgovor na to pitanje.